Ekipa Sesveta igrat će na završnici Kupa Hrvatske u Poreču nakon jučerašnje minimalne pobjede protiv Nexa i to u Našicama u susretu četvrt finala. Prije svega desetak dana Nexa je promarširao Sesvetama da bi u srijedu u vlastitoj dvorani iznenađujuće izgubio rezultatom 30-29. Prvih 30 minuta utakmice proteklo je u obostranoj izmjeni minimalnog vodstva i brojnim poravnanjima, a na odmor se otišao s minimalnom prednošću gostiju 16-15. U nastavku je Nex ipak zaigrao nešto bolje i u 39. minuti je na semaforu stajalo 21-18 za domaćine. Tada se činilo kako će Nex do kraja slomiti otpor neugodnih gostiju, no oni se ponovno vraćaju. U posljednjih 10 minuta poravnavaju rezultat čak 5 puta i u konačnici dolaze do minimalne pobjede u svom predzadnjem napadu. U redovima Nexa Radovanović je skupio 7 obrana, a najraspoloženiji u napadu bio je Jelinić s 8 golova. Treba im čestitati i pružiti ruku što smo i uradili na kraju utakmice. Danas je bio njihov dan, bili su bolji i onaj rezultat od prije 10 dana jeste bio, kao što ste rekli, uvjerljiv, ali nije bio pravi omjer snaga, jer ova ekipa, kao što sam rekao, i pred tu utakmicu koja napreduje iz godine u godinu, momci se stvarno bore, danas su zaslužili i zasluženo su otišli na Final Four. Nema puno vremena i nekako sa utakmicama koje dolaze se može neke stvari najbolje izliječiti. Moramo probati to, jako jako teško, pogotovo kod mene, to zaboraviti. Sigurno ne možemo zaboraviti, ali moramo se okrenuti prema Zagrebu i odigrati maksimalno, kao što sam rekao.